raspoloženje utakmicu nakon tri pobjede u nizu i oporavkom nekih igrača, odnosno određenih kazni na igranju zbog žutih kartona, prilično smo se kompletirali, u ovom trenutku imamo 24 igrača i 3 vratara na dispoziciji, stvarno imamo dosta izbora, svi su spremni, željni igre na pobjedi, vjerojatno velikoj pobjedi protiv jedne velike momčadi. Generalno čestitamo na dobrim rezultatima u Europi i kako su predstavljali hrvatski nogomet već četvrtu sezonu u nizu. Međutim, vjerujemo sebe, vjerujemo u našu kvalitetu, vjerujemo u našu energiju dobru, vjerujemo u svakog pojedinca. Naravno, vjerujemo da ćemo uz potporu naših navijača doći do vrijedne tri bode. Fantastično, imamo tri vezane pobjede i stvarno vjerujemo u sebe maksimalno. Osjetimo i tu euforiju od strane naših navijača i osjetimo tu pozitivu i sigurni smo da ćemo to prenijeti na terenu u pozitivnom smislu. Mi potporu naših navijača uvijek, svih onih koji su bili na stadionu, sada se ona povećava brojčano i nadam se da će od tih 6500 navijača velika većina biti naši navijači i da će nas nositi dobro. Pripremili smo se dobro za utakmicu, imali smo, kažem, jednu 10 utakmicu za igrače koji su manje nastupali u zadnje vrijeme, isto tako Nina Škorić i Ivan Fijović koji su zbog kartona ili bolesti odraživali, nisu bili u zadnjoj utakmici. Svi su dobili svoje minute, ali ostali su naporno radili, spremni smo i fizički i mentalno i vjerujemo smo se pokazati. Mi isključivo vodimo brigu o samim sebi, znamo naravno kvalitete Dinama, međutim ne opterećujemo momčad sa tim, nego pokušavamo samo da se igrači fokusiraju na svoju kvalitetu i na svoje zadatke na terenu. Naravno da je na drugoj strani jedan kvalitetan protivnik i protiv takvog protivnika morate biti stvarno 90 minuta na 100%-nom učinku. Dinamo je dan jučer pokazao protiv Sevilje da se može protiv kvalitetnije ekipe pobijediti. Zašto mi to ne bi pokazali medije? Svi vjerujemo da možemo igrati čvrstu utakmicu i da na kraju može biti pozitivan ishod utakmice po nas. Jedno što će biti ključ od toj utakmici, da li postaviti Mišića koji je očito njihov mozak igrati, tako da kažem, obzirom da nema Ademija i Manušeca. Mogućnost da još Ademi Ivanušec nastupe u nedjeljnoj utakmici. Mislim da Dinamo radi na tome da ih oporavi za utakmicu, da li će ulaziti u rizik ili ne, to je njihova stvar. Mi kogod bude na terenu od naših igrača pokušat ćemo se suprotstaviti maksimalno agresivno i ukoliko zadržimo tu agresivnost i koncentraciju 90 minuta, onda su nam šanse za pobjedu velike. Utakmica i poslije mene. Po prošle sezone europske utakmice, one utakmice krasno, da mislim da je to sam pobjedio. Tako da, on je vrlo kvalitetan igrač i vrlo kvalitetna osoba i naravno da s takvim igračima moraš imati onako malo drugačiji odnos. Ja sam puno puta rekao da se vrijedilo potruditi zbog Brune, zbog svega onog što je Bruno dao i Dinamo, što je dao i hrvatskoj reprezentaciji i nadam se da će biti u budućnosti uspješan, da će biti u hrvatskom nogometu jedna bitan igrač za našu reprezentaciju. Evo, ja to želim od srca i on to zna. Kontaktu sam sa njim i stvarno želim sve najbolje. Naravno da se nadam da ćemo biti bolji od njega i bolji od Dinama u nedjelju, ali u budućnosti sve najbolje želim.